Akcija za pet za tebe je? Stjecanje novih iskustava. Volontiranje, druženje s mladima i suradnja s gradom. Mogućnost promjene, poboljšanje društva i pomoć mladima. Građanski odgoj u praksi. Stvara bolji svijet. Sve su te aktivnosti upravo mladi prošli kroz Akciju za pet. Aktivno su se uključili u donošenje važnih odluka i pitanja u gradu Pazinu, jer žele učiti i aktivno sudjelovati u zajednici u kojoj žive. Naučio brojne stvari, od toga kako funkcionira uprava, kako funkcionira općina, do toga kako se ti projekti realiziraju. Također podučio me timskom radu i boljoj suradnji. I općenito bilo mi je vrlo interesantno. Javljanjem u ovakvim radionicama, sudjelovanjem, naravno javljanje službama koje nam mogu pomoći u odlukama za koje još uvijek nismo spremni i naravno jasnim pogledom na cilj i jasnim pogledom na nekakvo moguće rješenje. Mogu reći neke svoje ideje koje imaju za poboljšanje u gradu i to mogu iznijeti s nekim službama i ne znam, mogu surađivati međusobno. Mogu se obratiti savjetu mladih. Međusobna suradnja dio je lokalnog programa kojim se mlade želi naučiti kako donositi važne odluke u zajednici. Uključivanje mladih i rad s mladima intenzivan je i dug proces. Najvažniji su uspostava same suradnje između organizacije civilnog društva, gradske uprave i ostalih važnih dionika u zajednici koji god to bili. A najčešće su to srednje škole na prostoru grada, općine i isto tako mogu biti i učenički domovi. Ono što zatim slijedi je dan pripreme, to jest pripremne radionice za učenike i učenice kojima zapravo oni se upoznaju sa samom temom, u ovom slučaju to su prostori za mlade, i uče kako svoju ideju pretvoriti u projektni prijedlog. Jedna vještina koja za njih često predstavlja prvi susret sa takvim oblikom nekakvog rada i onda im se pomaže da to steknu i prije samog dana akcije. Imali su prilike vidjeti kako funkcionira gradska uprava i kako zapravo funkcionira proces prijave projektnog prijedloga, dakle od ideje do realizacije. Priliku za pretvoriti svoju ideju u projektni prijedlog ovi mladi već su imali u veljači 2023. godine. Na sjednici vijeća iznosili su svoje prijedloge, prezentirali projekte i odabrali najbolje. Za razdoblje provedbe od 2 mjeseca osigurana je mentorska podrška, ali i novčana sredstva u vrijednosti od 1000 eura. Na akciji za pet sudjelovali su učenici i učenice gimnazije iz strukovne škole Jurija Dobrile Pazin i Pazinskog kolegija klasične gimnazije. To su sve bile aktivnosti projekata Pazin Mladi 1 i Pazin Mladi 2 tijekom zadnje 3 godine. Tako smo u prošloj godini na proljeće odradili 6 radnih skupina s mladima, donositeljima odluka i važnim dionicima u zajednici i osobama koje rade s mladima. Iz toga su proizašle mjere i aktivnosti lokalnog programa za mlade. Zapravo se želi dati naglasak na osnaživanju mladih da aktivno sudjeluju u zajednici, da i nakon svega ovoga oni steknu neka znanja, vještine, iskustva, da budu aktivni, da se izbore za sebe i da znaju zašto služi lokalni program za mlade, što mogu očekivati od gradske uprave ili od vlasti. Želimo da se čuje i njihov glas, pogotovo kad pripremamo neke projekte koji su važni za njihovo slobodno vrijeme, za njihovo školovanje, za njihovo buduće poduzetništvo. Dakle, mi jesmo pred vratima mnogih važnih projekata i to će nam sigurno biti važno da vidimo što mladi misle o autobusnom kolodvoru, o spomen domu, o dječjoj kući. Iako bih htjela da se mladi u Pazinu osjećaju da je to njihov grad i da su ne samo da ih podržavamo, nego da ih pozivamo na aktivnost, na to da dođu s idejama, da ih provode, da nas pritišću, da budu aktivniji prema svom osjećaju građanstva i života u gradu Pazinu. Zajedničkim aktivnostima i učenjem do zajedničkog iskustva za boljitak cijele zajednice.